Spremio sam 11 vijesti iz kripto svijeta, tako da ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme, ostanite do kraja, biti će jako zanimljivo, a ja ću se potruditi da to ide dosta brzo. Vi ste na kanalu Kripto teme, kriptovalute ako vas zanimaju, a još niste, slobodno se pretplatite na ovaj kanal, preko 33 tisuće nas je ovdje, bacamo se odmah u kost. Prva tema biti će naravno vijesti iz Velike Britanije, oni opet imaju novog premijera, a to je Rishi Sunak. Ono što je jako zanimljivo, on je u četvrtom mjesecu ove godine govorio o kriptovalutama pozitivno, o blockchain tehnologiji pozitivno. On je rekao u četvrtom mjesecu ove godine da je njegova želja da Velika Britanija postane globalni hub za kriptovalute. Sada je postao premijer i sada ima priliku da sve ono što je govorio sprovede u djelo. Svakako velika vijest za kripto svijet, kriptovalute i cijelu kripto zajednicu. A ja ne znam da li ste čuli za Fidelity, uglavnom da skratimo ovu mega veliku vijest. Fidelity inače upravlja sa portfolijom koji je velik 4,5 trilijuna dolara i ovaj fond kaže širimo se, naš digitalni odjel širimo sa 100 novih ljudi. Kako ova vijest dobro izgleda. Toliko toga se događa, to je sad Fidelity, jučer je bio neko drugi, prekjučer neko treći, sutra će biti neko četvrti. Međutim, sad ćemo pričati o Bitcoinu. 21 milijon ga može biti, ne može ga biti više. I onda se događaju ovakve stvari i što se događa kao u nogometu kad imamo akciju koja traje 10 minuta, samo se dodaju, obrana, napad, pa vezu, pletu mrežu, ovim nikako ne mogu uzeti loptu iz posjeda i onda na kraju zabiju gol. Znači, dugo pripremana, savršena akcija. Ovdje se sve tako savršeno slaže da jednostavno ova vijest koliko god velika je, samo se uklapa u sve druge vijesti. Ne znam da li znate ko je Katie Wood iz ARK Investment, ona je već puno puta spominjana ovdje na kanalu kao veliki investitor u kriptovalute, međutim nikad nismo spomenuli koliko je ona to uložila u kriptovalute, po kojoj cijeni i tako dalje. I sad je ona sama objavila podatak, uložila je 100.000 dolara u Bitcoin tada kad je Bitcoin koštao 250 dolara, danas ima 7,9 miliona dolara u Bitcoinu i još ništa nije prodala. Ona je već nekoliko puta govorila da su tamo njihovi stručnjaci rekli da su njihove projekcije da cijena Bitcoina u roku par godina će biti u najgorem slučaju 500.000 dolara. A Gavin Wood se povukao iz Polkadota sa pozicije CEO-a. Mnogi su očekivali da će se dogoditi efekt kao kad mnogi ključni ljudi u nekim projektima povuku ovakve poteze, da će cijena reagirati, da će ići dolje i tako dalje. Svi znamo što se dogodilo kad jedan čovjek koji nije CEO, a usko je vezan uz projekt, se povuče. Imali smo primjer Andreja Skronje kad je objavio da ga više ne zanima ništa vezano za Phantom, da se povlači i tako dalje, pa je cijena išla naglo dolje. I onda ovdje imamo sad situaciju, on se povuče i ja kažem, sad će biti zanimljivo pratiti par dana kako će reagirati cijena. Tjedni prikaz, znači ovdje negdje sa 6,13, tu negdje na 5,80, znači doslovno 30 centi je cijena samo pala. Polkadot je kroz ovu vijest koju su kriptomediji stvarno prenosili i prenose ovih dana doslovno prošao neokrznuto. Doslovno neokrznuto. Tako da preživjeli su. Idemo dalje, malo ćemo do Cardana. Ja sam naravno Cardano kupovao i danas, i jučer, i prekjučer, i svaki dan si kupim nešto Cardana. Međutim, ruganje na račun Cardana je doslovno na najjače po društvenim mrežama. Stvorio se cijeli taj jedan kult oko ruganja na račun Cardana. Čak i Cardano holderi vole se našaliti na svoj račun. Znate ono kad napišu one objave da ste kupili Bitcoin tamo 2000 i neke, danas ste mogli imati, nemam pojma koliko. E onda sad se šale na račun Cardana, kaže da ste kupili za 1000 dolara Cardano, danas ste mogli imati 166 dolara. Tako da trolanje na najjačem, međutim jako dobra cijena sad, 30 i nešto centi. Tako da nije financijski savjet, nije kripto savjet, ali ako još niste istražili, istražite malo Cardano i zašto mnogi zaista misle ozbiljno kad kažu u nekoj bliskoj budućnosti da bi i dalje mogao biti ne samo ozbiljni konkurent Ethereumu, nego i ozbiljno mu zaprijetiti. Tako da idemo dalje, Ujedinjeno Kraljevstvo. Prije smo pričali da Velika Britanija ima novog premijera koji obožava kriptovalute, međutim i bez tog detalja Ujedinjeno Kraljevstvo je trenutno najveća kriptoekonomija u ovom dijelu svijeta. Tako da Francuzi su rekli da će ih prestići, međutim vidjet ćemo što oni mogu napraviti. Pazite sad ovaj detalj. Nepoznati kit je povukao 940 milijuna dolara u Bitcoinu sa Coinbase-a na privatni novčanik. A N26 banka, da li ste čuli za banku N26? Sad to ovdje na Balkanu kad neko prvi put čuje, njemu to zvuči kao ono neki
neki spam, što je ovo, koji su sad ovo. E, međutim, za Revolut ste vjerojatno čuli, ovo vam je doslovno ista priča. Inače, ta banka N26 ima 8 milijuna korisnika i oni će u Europi svim svojim korisnicima sada omogućiti kupovinu Bitcoina. Vraćamo se na početak. Pletenje mreže, napad, obrana, dodavanje prije onog zgoditka. U kripto svijetu taj gol će se zabiti, samo je pitanje da li ćete vi sudjelovati u toj akciji. Kako sam ovo dobro rekao? Ovo sam stvarno rekao savršeno. U kripto svijetu taj gol će past, samo je pitanje da li ćete vi sudjelovati u ovoj akciji. Predobra rečenica, ovo ću si zapamiti. Idemo dalje. Prije 12 godina za 1 dolar mogli ste kupiti 10 bitcoina. Idemo dalje. Nepoznati investitor je uložio 313 milijuna dolara u Chainlink. Chainlink, wow. Idemo dalje, ljudi moji. Ne znam da li ste znali ovaj podatak, a to je da se najviše bitcoina u svijetu majna u Americi i Kini. Ok, to smo očekivali, dvije najveće svjetske ekonomije i tako dalje i tako bliže. Međutim, znate li ko je na broju 3? Nevjerojatan podatak, na broju 3 najviše bitcoina se majna u Kazahstanu. I dok se u Kazahstanu majna bitcoin, ljudi, pogledajte još videa ovdje na kanalu. Ako još niste, pretplatite se, dajte neki like, pogledajte još videa i mi se vidimo uskoro.